Samo 40% Hrvata mjesečno pročita jednu knjigu, pokazuju istraživanja GFK. Svjetski prosjek je daleko viši, 57%. Malu čitanost u Hrvatskoj nakladnici i knjižari objašnjavaju s nekoliko osnovnih razloga. Na prvom mjestu je nedostatak slobodnog vremena, a zatim stupanj obrazovanja stanovništva koji uvjetuje količinu čitanja. Drugi je ekonomski. To je vrijeme koje je potrebno raditi na svoju prosječnu plaću da bi se knjiga kupila. U Americi to je, 19 minuta, kod nas je 4 sata i 23 minute. Ogromna razlika. Znači, knjiga je kod nas ekonomski možda jedno 10 puta nedostupnija nego recimo u nekom drugom sistemu koji je bogatiji. S obzirom da je cijena knjige identična i amo i tamo, a dohodci nisu. Knjiga nije seksi, što bi se reklo, dakle ljudi ne žele čitati knjigu, to je najveći poražavajući zaključak ovog istraživanja, da veliki dio, gotovo preko 50% ovih koji ne kupuju ili ne čitaju knjigu, ništa ih ne može ni natjerati da promijene to mišljenje. Jednostavno tu je pitanje da ovih 20 godina neulaganja u kulturu čitanja, u kulturu znanja općenito, iako deklarativno se stalno o tome govori, ali zapravo praktično se jako malo radi na tome smislu, jednostavno je uzrok ova brojka koja je zastrašujuća i ta brojka govori da je zapravo 12 već odavno prošlo i da zapravo bi država trebala vrlo ozbiljno poraditi na kulturi čitanja prije svega. Knjiška branša u svijetu, ali i u nas, suočena je s brojnim promjenama i izazovima. Tehnologija je sigurno jedan od njih. Dolazak Amazona, elektronske knjige, apsolutno miješa lanac knjige i reže ga na razne karike koje su sad potpuno drugačije. Spaja potpuno drugačije karike. Autor koji je uvijek bio početak knjižnog lanca sad se vezuje uz direktno, znači uz distributera elektronske knjige, preskačući sve one međusobne korake tipa izdavač, distributer, knjižara, tiskara. Mi živimo u takvom dobu u kojem se stvari prilično drastično mijenjaju, prilično brzo. Hrvatska nakladničko-knjižarska branša ne očekuje veće promjene u djelatnosti ulaskom naše zemlje u Europsku uniju. Pa mislim da se neće ništa posebno dogoditi, dakle kao ni sa svim ostalim. Dakle, sam ulazak u Europsku uniju ne znači ništa, niti u našem cehu, niti u bilo kojem cehu, ako mi sami među sobom ne promijenimo uvjete poslovanja, rokove plaćanja, profesionalnost prema poslu, dakle sve ono. To je sasvim svejedno o kojoj branši govorimo. Dakle, pitanje onoga što je na zapadu nije na zapadu tako jer je tamo samo tako magičnim štapićem nešto postignuto, nego stvari funkcioniraju zato što su ljudi odlučili da stvari tako funkcioniraju, jednako kao što smo mi ovdje u ovoj zemlji odlučili da stvari ne funkcioniraju. Zanimljivo je da prema istraživanju čak 9 od 10 osoba koji imaju neke od uređaja za čitanje elektronskih knjiga niti čita, niti kupuje e-knjige. Stoga se i postavlja pitanje kakvi su zapravo potencijali e-knjige u Hrvatskoj. Naši potencijali su naša mlada generacija koja će početi učiti na prestati više nositi torbe sa knjigama i vjerojatno će nositi samo svoj iPad u školu i ništa više. Ne? Tako da budućnost postoji. Kakva je ona danas? Nikakva, zato što elektronski čitač knjiga košta previše za bilo kojeg prosječnog Hrvata i dok god on ne padne na cijenu od 100 kuna, ko što danas košta DVD koji možete kupiti, DVD player koji košta 100 kuna, a košta je 2000 eura nekada, jel tako, ne? Znači, čim dobijemo taj odnos, ne? Znači da elektronski čitač košta 100 kuna, vjerujem, da, onda će se stvari početi malo drastičnije mijenjati.